možete nazvati najvažnijim, svaka je važna. Netko će pitati zašto danas ne razgovaramo o poljoprivredi ili o gospodarstvu ili o znanosti. Osijek je sveučilišni grad. Odlučili smo za danas za ovu temu zato što je to jedna od važnih tema ipak. Ovo je jedan od najvećih hrvatskih gradova i smatramo da o tome uvijek ima smisla i potrebe govoriti. Važno. Ali ono što je još važnije, i to je poruka koju želimo poslati danas ovdje iz Osijeka. Dosta je bilo politike koja dijeli i koja svađa, koja ima koncepciju da se netko inati i da je netko s nekim u konfliktu. To nije zdrava politika niti za Osijek, niti za Slavoniju, niti za bilo koju hrvatsku regiju. I dajmo obećanje, ukoliko nam građani daju povjerenje, da naša politika neće biti takva. Neće biti politika konflikta regija sa Zagrebom i obrnuto. Na takvoj politici se ne gradi hrvatska budućnost. Pokušat ćemo dokazati da možemo i znamo drugčije. Kao što kažu ovih dana u jednoj reklami, mnogi vas voze i vozaju, a s nama idete do cilja. Taj cilj je bolja, uspješnija i pravednija Hrvatska. Hrvatska u Europskoj uniji. Hrvatska koja neće biti samo jedan mali kotačić u Europskoj uniji, nego Hrvatska koja će se, naravno svjesna svoje snage i veličine i svojih ograničenja, boriti za svoje interese. Ne tako da šikanira druge, nego da ih poštuje, ali da je cijelo vrijeme svjesna toga što je i koji su njezini interesi. Gotovo je sa izgovorima. Za naše uspjehe, a sanjamo uspjehe, svatko ima pravo na uspjeh. Za naše uspjehe mi smo zaslužni. Jednako tako mi smo krivi za naše propuste i neuspjehe. Nema trećih krivaca. Oni nisu ni u kojem drugom stranom gradu, državi. Ta vrsta psihologije u kojoj je za naše greške, za našu prosječnost kriv netko drugi ili treći, s time moramo raskrstiti. S tim je gotovo. Mi odlučujemo, mi odgovaramo za svoju sudbinu i u zdravstvu, i u gospodarstvu, i u poljoprivredi, svugdje. Taj novi duh samosvijesti i samopoštovanja želimo da preplavi Hrvatsku. Duh, ne zlobu. Duh samopoštovanja, čak više nego duh ponosa. Jer ponos često vodi u oholost, u nerazumijevanje drugih. Samopoštovanje je temeljna pretpostavka da se možeš nositi sa sobom i sa svijetom u kojem živiš. To samopoštovanje želimo da Hrvatska osjeća već sutra. Ali prije toga moramo dobiti povjerenje građana. Ovo su izbori za vjeru, za povjerenje. Ovo su izbori u kojima ljudima moramo dokazati da smo u pravu, a ne da nasjednu. Da nam zaista povjeruju, a ne da nasjednu. Dosta je bilo takve politike. S tim, u nadi i u vjeri da radimo pravu stvar, ja sada prepuštam kolegi i prijatelju, profesoru Rajku Ostojiću, jednom od naših najuglednijih liječnika, stručnjaka za sustav zdravstva, svjesni koliko je to važna tema, koliko će još više biti važno u godinama koje su pred nama, koliko će teško biti pratiti put troškova i kvalitete usluga i koliko to nije posao za slabe i za neodlučne. Sa neodlučnima je gotovo. U svom poslu konzultirat ćemo najbolju struku, znanost, ljude koji znaju. On zna. Međutim, na kraju dana, svaka politika mora donijeti odluku. I tu se ne smije skrivati iza nikoga. To je na tragu ove priče da nema izgovora. Za svoje uspjehe zaslužni smo sami. Za svoje neuspjehe krivi smo sami. Želimo